Dnevna nebeska mana, 23. srpnja. Ako li se tko za svoje ne stara, zanijekao je vjeru i gori je od nevjernika. 1. Timoteju 5, redak 8. Komentar. Vjera uključuje misli o ljubavi, suosjećanju, zanimanju i brizi za druge, posebno one iz kućanstva vjere. Kako nam samo daje uvid u suosjećajnu prirodu našeg gospodina, nalazimo ga kako razmišlja o interesima drugih u trenutku kad je sam svladan nevoljom. Njegova ga vlastita agonija nije spriječila da razmišlja o svojoj majci i da se pobrine za njezinu udobnost. Zapažamo izbor Ivana. Bilo je to nedvojbeno zbog, prije svega, njegovog ljubaznog, nježnog stava. Kao drugo, njegove revnosti za gospodinu i istinu. I treće, njegove hrabrosti, jer je nastojao biti što bliže svom umirućem gospodaru u njegovim završnim satima, izlažući pritom svoj život riziku. Zapazimo te karakteristike kao one koje gospodin odobrava, kako bismo ih mogli i sami razvijati, i tada će nam od istog tog gospodara biti dane posebne prilike za službu. Ponovno čitamo tekst. Ako li se tko za svoje ne stara, zanijekao je vjeru i gori je od nevjernika. 1. Timoteju 5, redak 8.